mislim da je meetup bio veoma produktivan, pošto smo vidjeli po količini pitanja i sudjelovanju publike. Imali smo tu i akademskih perspektiva, i poslovnih perspektiva, financijskih, tako da jedno raznoliko i produktivno druženje. Tolar općenito vidimo kao zamjenu za blockchain, dakle idući korak u evoluciji blockchaina, nešto što zadržava sve pozitivne stvari blockchaina, a istovremeno rješava njegove probleme. A primjene su svakolike, kako u svijetu, tako i u Srbiji, u zdravstvu, u financijama, u supply chainu. Nama je zapravo realno najbitnije napraviti platformu na kojoj drugi ljudi potom mogu raditi bilo kakve decentralizirane aplikacije. Nijedna od samih poslovnih primjena nam nije primarna, ali ako omogućimo tu tehnologiju, sve ostalo će slijediti s toga. Dođite u Tolar i pridružite nam se na putu u budućnost blockchaina.